7 je sati. Hrvatska radiotelevizija, jutarnja kronika Hrvatskog radija, urednik je Grgo Mrvica. Dobro jutro, poštovani slušatelji. Pronađen dječak za kojim se jučer cijeli dan tragalo na Marjanu. Traju pripreme za novi bojkot trgovačkih lanaca koji bi trebao početi već u četvrtak. U Srbiji nastavak velikih prosvjeda. Vučić najavio rekonstrukciju vlade. Hrvatska i Mađarska u 18 sati igraju za polufinale svjetskog rukometnog prvenstva. Vrijeme će biti promjenjivo oblačno, vjetrovito i razmjerno toplo. Sinoć je pronađen dječak za kojim se cijeli dan tragalo na Marjanu, prevezen je u bolnicu i osjeća se dobro. Za njim je uz HGSS i građane cijeli dan tragalo više od 250 policajaca i vatrogasaca uz pomoć pasa i bespilotnih letjelica. Rodoljub Jović. Nakon cijelodnevne potrage brojnih pripadnika policije, vatrogasaca i Hrvatske gorske službe spašavanja, prve dobre vijesti stigle su poslije 20 sati iz splitske policije. Sanja Nazlić. Malo poslije 20 sati dječak za kojim se tragalo pronađen je na Marjanu, prevezen je u splitsku bolnicu na pružanje liječničke pomoći. S detaljima pronalaska nestalog dječaka s terena iz Park šume Marjan, neposredno nakon uspješnog okončanja potrage, voditelj potražne ekipe Hrvatske gorske službe spašavanja Ante Jukić. Dječak je pronađen sa sjeverne strane Marjana, 20 metara od ceste. Pronašli su ga timovi HGSS-a. U dobrom je stanju, predan je hitnoj pomoći i zapravo iz bolnice imamo informaciju da je u dobrom stanju i da će biti sve u redu. On je bio ok, relativno, ajmo reći, na neki način smiren, poslušao je sve savjete od naše ekipe. Iz Splitskog kliničkog bolničkog centra takve vijesti potvrdila je glasnogovornica Kristina Bitanga. Dječak je zapremljen na objedinjeni hitni bolnički prijem naše splitske bolnice s površinskim ozljedama. Stabilno je i izvan životne opasnosti, no međutim njegova medicinska obrada je i dalje u tijeku, to će zasigurno potrajati. Na terenu je bilo sve zajedno preko 300 ljudi. Uz nas su tu bili uključeni policija, pomorska policija je sudjelovala, vatrogasci, civilna zaštita, odazvao se jako veliki broj građana, uključio se jako veliki broj sportskih klubova koji su nam isto pomogli u pretrazi, tako da kažem, preko 300 ljudi. Svi oni koji su dan proveli u potrazi za dječakom kao nagradu su doživjeli njegovo spašavanje i povoljno zdravstveno stanje. Hrvatski radio, jutarnja kronika. Sprema se novi bojkot trgovačkih lanaca. Platforma Halo Inspektore, koja je i prvi put organizirala bojkot, sada poziva na jednotjedni bojkot 3 trgovačkih lanaca i 3 proizvoda, a na jedan dan, ponovno u petak, pozivaju na suzdržavanje od bilo kakvog trošenja, uključujući ugostiteljstvo, benzinske crpke, banke i telekome. Ivana Šuvarić. Novi bojkot počinje u četvrtak, najavljuje savjetnik platforme Halo Inspektore Josip Kelemen. Građane se poziva da tjedan dana ne kupuju u 3 međunarodna trgovačka lanca. Prvi lanac Lidl, to su potrošači predložili. Drugi diskonter, za koga je također javnost odlučila, je Eurospin, talijanski lanac, koji sa svojim cijenama je rekao da će biti niži. Nakon analize vidjeli smo da to nije tako. Treći lanac za koji su potrošači rekli da drži abnormalno visoke cijene, koje kad se usporede sa njihovim trgovinama u drugim zemljama Europske unije, prije svega u Njemačkoj, to je DM, Drogeriemarkt. Potrošači su odredili i 3 proizvoda za bojkot. Coca-Cola i sva gazirana pića, voda, svi oblici flaširane vode, svi oblici pakiranja deterdženata. A u petak se poziva na opći bojkot kupnje i trošenja, uključujući ugostiteljstvo, narudžbe preko dostave, poslove s bankama, telekomima, benzinske crpke. Tanja Popović-Filipović iz Osječkog centra za edukaciju i informiranje potrošača ističe. Mi smo kroz projekt Tajni kupac pratili dosta, znači ta povećanja cijena i kada vidite u 2-3 mjeseca da je određeni proizvod poskupio za 40-50%, a nije realno usklađeno niti sa inflacijom, niti sa nekim drugim parametrima, možemo govoriti o neopravdanom povećanju cijena. Što o novom bojkotu misle građani? Kad god je ovo više nema smisla. Realno živimo gore nego prije 5-6 godina. Podržavam bojkot i bojkotirala sam samo u petak i opet. Priključit ću se ponovno. Kod cijene ne odu dolje. Od nečega treba krenuti, ali je zaista prestrašno i pitati se kako ljudi uopće žive. Poručuju građani.
Od ponoći imamo nove više cijene goriva. Litra Eurosupera 95 sada je euro 53 centa. Eurodizel je skuplji za 5 centi i litra stoji euro 47 centi. Plavi dizel je 86 centi. Nove cijene odredila je vlada na telefonskoj sjednici i vrijedit će iduća 2 tjedna. Dr. Robert Grudić, kojeg je ravnatelj bolnice u Čakovcu postavio za pročelnika kirurške službe, dao je ostavku. No još se ne zna kada se kirurzi vraćaju na svoja radna mjesta, pa se razgovori nastavljaju. Potporu su im dali i djelatnici bolnice koji su poručili da politici u toj ustanovi nema mjesta. Ravnatelj bolnice Nikola Hren i kirurg Mario Vinko, koji je jučer rekao da pregovori idu u dobrom smjeru. Oni još imaju nekakvih dodatnih manjih uvjeta. To se odnosi na daljnji način kako će se birati pročelnici i voditelji službi. Postoji potreba za izmjenom pravilnika o unutarnjem ustrojstvu koje za sada ne omogućava da se izbori provode kroz nekakvo glasanje. Ja očekujem kroz 2-3 dana svakako povratak naših kirurga nazad na posao. Načelno dogovoreno da se ponovno sastavimo sa ravnateljem Hrenom, onda ćemo probati dogovoriti daljnje korak. Znači na tragu ste rješenje? Mogli bi tako reći. Do kraja tjedna Sabor bi trebao izglasati novog ministra poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Davida Vlajčića, nasljednika Josipa Davre, koji je na tu funkciju dao ostavku nakon objave snimke na kojoj iz automobila puca iz vatrenog oružja. Da bi bio potvrđen, potrebno je najmanje 76 ruku, upravo onoliko koliko vladajuća većina i okuplja zastupnika. Odmah nakon glasovanja slijedi i prisega novog ministra, potvrdio je to predsjednik Sabora Gordan Jandroković. Očekujem da ćemo već ovaj tjedan u skladu sa procedurom koja postoji, dakle vlada šalje informaciju u Hrvatskom saboru, sastaje se nadležni saborski odbor, to je u ovom slučaju odbor za poljoprivredu i onda glasujemo na plenarnoj sjednici. Vjerujem da bi do petka to trebalo biti gotovo. To je prijedlog i to je resor koji pripada našem koalicijskom partneru. Čuo sam vrlo dobre informacije o, nadam se, budućem ministru i vjerujem da će uspješno obavljati svoj posao. Vijesti iz svijeta. Suočen s valom velikih prosvjeda, srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić najavio je hitnu veliku rekonstrukciju vlade, a premijer Miloš Vučević pozvao je predstavnike prosvjednika na razgovor. Studenti su objavili da nastavljaju blokadu. Danja Dubrevac. Studenti već gotovo 3 mjeseca traže da se objavi sva dokumentacija o rekonstrukciji željezničke postaje u Novom Sadu, kaznenu odgovornost svih koji su u njoj sudjelovali, učinkovit rad institucija, oslobađanje aktivista uhićenih tijekom prosvjeda, te kazne za one koji su ih napadali. Prosto im damo do znanja da mi želimo ove zahtjeve da se ispune u cijelosti, ne onako kako su oni to do sada predstavili da su oni ispunjeni. Bila sam na protestima i ranije, ali nikad nije bilo ovako dobro organizovano. Dakle, na sve su mislili, tako da stvarno ovaj put verujem i nadam se da ćemo promeniti nešto jer je dosta bilo. Pa korak po korak idemo do ispunjenja zahtjeva. Ovo je neko srce Beograda, kažem, saobraćajno iz tog razloga. Ovim blokiramo ceo grad. Vlasti koje cijelo vrijeme tvrde da su objavile cijelu dokumentaciju i privođenjem odgovornih zadovoljile pravdu, sada najavljuju da će do kraja tjedna ispuniti sve zahtjeve. Premijer Miloš Vučević pozvao je predstavnike prosvjednika na razgovor. U ime Vlade Republike Srbije pozivam sve rektore, dekane i profesore univerziteta i fakulteta u Srbiji i pre svega studente da dođu u vladu da razgovaramo o svim ovim temama koje su kandidovali kao ključne. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je pomilovanje uhićenim prosvjednicima i rekonstrukciju vlade. U ovim teškim vremenima političkim pokazalo se ko je spreman i da se bori, ko nije, ko je spreman da radi, ko nije, ko se sakrije u mišju rupu, ko nije. I u skladu sa tim očekujem da više od 50% aktualnih ministara bude zamijenjeno u jednoj veoma hitnoj rekonstrukciji. Studenti kažu da nastavljaju s blokadom, a ministar unutarnjih poslova izjavio je da ih policija neće tjerati. Jesu li studenti masovnim prosvjedima uspjeli uzdrmati režim Aleksandra Vučića, zašto je režim u Beogradu ponovno apostrofirao Hrvatsku kao faktor destabilizacije u Srbiji? Kako nas sve gleda Evropska unija? Pitanja su to na koja u mreži Prvog odgovaraju profesor na Fakultetu političkih znanosti Dejan Jović, izvjestitelj Europskog parlamenta za Srbiju Tonino Picula i politički komentator Krešimir Macan. Emisiju od 7:30 uređuje i vodi Marija Gerbec-Njavr.
Američki predsjednik Donald Trump poručio je kako želi da Kongres prihvati prijedlog zakona koji uključuje povećanje financiranja sigurnosti državnih granica. Istaknuo je to u govoru pred republikancima zastupničkog doma okupljenima u njegovu odmaralištu Doral u Majamiju. Njegov prijedlog uključuje veći broj graničnog sigurnosnog osoblja i bonuse koji bi osigurali zadržavanje imigracijskog i carinskog osoblja te graničnih patrola. Dodatni novac također bi se iskoristio za više pritvorskih kreveta, graničnu sigurnosnu infrastrukturu i prepreke te dovršetak zida duž granice s Meksikom. Danske vlasti priopćile su da će izdvojiti 1,960 milijuna eura na jačanje vojne prisutnosti na Arktiku. Događa se to zbog ponovnog iskazivanja interesa predsjednika SAD-a Donalda Trumpa za nadzor nad Grenlandom, teritorijem pod djelomičnom danskom upravom. Trump je, podsjetimo, ocijenio da je Grenland iznimno važan za sigurnost SAD-a, te da Danska mora odustati od nadzora nad tim strateški važnim arktičkim otokom. Nakon što je ovoga mjeseca pušten u prodaju u SAD-u chatbot temeljen na umjetnoj inteligenciji kineske tvrtke DeepSeek, postao je aplikacija koja se najviše preuzimala iz Appleove trgovine. Iznenadna popularnost aplikacije kao i navodno niski troškovi DeepSeeka u usporedbi s onima američkih AI tvrtki uzdrmali su financijska tržišta, prenosi BBC. DeepSeek navodi da su njezini najnoviji AI modeli u rangu s vodećim modelima u američkoj industriji, poput ChatGPT-a, ali imaju znatno nižu cijenu. Podupiru to podacima istraživača koji stoje iz aplikacije i koji navode da je za njezinu izradu bilo potrebno samo $6 milijuna, mnogo manje od milijardi koje su potrošile AI tvrtke u SAD-u. Vijesti svijeta uredila Irena Dizdarević. Hrvatski radio. Jutarnja kronika. Svečanu premijeru uoči kino distribucije večeras će u Zagrebu imati film Kristijana Milića Božji gnjev. Riječ je o krimi trileru s ratnom pozadinom snimljenom prema romanu i scenariju književnika Josipa Mlakića, koji je na Pulskom filmskom festivalu nagrađen zlatnim arenama za masku i posebne efekte. Ivan Žaknić. Božji gnjev, treća Milićeva suradnja s književnikom Josipom Mlakićem, priča o vojniku Hrvatskog vijeća obrane čiji brat pogine u tajnoj i zataškanoj ratnoj operaciji. Protagonist filma pokreće istragu, a potom i osvetnički pohod koji će ga dovesti do političkih veza Zagreba i hrvatskih političara u BiH, odnosno Hrvatskog vijeća obrane. Redatelj filma Kristijan Milić. Ja mislim da je to još najmanje nešto što je nadahnuto ovdje istinom. To je nešto, znaš, o tim stvarima smo mogli saznati u proteklih par desetljeća preko raznih medija i nešto vjerojatno iz kuloara o tim stvarima, ali velim, priča je ovdje više nadahnuta jednom hipotetskom onako, koju ja sad neću otkriti jer su me zamolili da ne, ali nekakvom hipotetskom situacijom koja onda nadahnula cijeli taj lanac događaja koji bi onda se mogli odviti tako kako su se odvili u priču. U bogatoj glumačkoj ekipi vrijedi izdvojiti Ivu Krešića u glavnoj ulozi. Film je sniman u Lici i prema Milićevim riječima filmska ekipa se dobrano smrzavala. Na Pulskom festivalu gdje je film imao svjetsku premijeru, Božji gnjev je dobio 2 zlatne arene, a uoči kino distribucije Milić kaže: Pa teško je stvarno tu biti pametan sad, pogotovo u današnje vrijeme, sad se dosta to krenulo i na nekakvim drugim medijima, sve manje se ide u kino, ali evo, nadam se da će što više ljudi pogledati i da će im se svidjeti film, to je sve što mogu reći. Božji gnjev u pohodna hrvatska kina kreće u četvrtak. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika dodijelit će godišnje nagrade za postignuća u prošloj godini. Akademska slikarica, grafičarka Nevenka Arbanas Dujmović dobila je nagradu za životno